Ćima, ja sam Anton. Ja sam Adri. I danas ćemo vam pokazati strašnu šumu, vidimo se tamo. I pa evo nas opet ljudi, dobit ćete sada, kod šume smo, dobit ćete sada obavještenje kada reći vam ovaj Andrej... Čaja, kao god. Okej, okay. jedno možda prije 3-4 godine, kada smo mi ovdje od zadnji put ušli, vidjeli smo da je sve suša. Znači, mi smo vidjeli kako neko trči. I mi smo onoma pobjegli od tada i više nikad nismo dolazili. E sad, znači, vidimo se u šum. Primjer. Pokažu. Evo, trava je ogromna, niko nikad nije kročio, nije pokošena trava. Drveće nikad nisu grane kraćene. A mi smo tamo imali bazu. Napravili smo bili sebi stolice, napravili smo čak i onaj na drvet, onaj, pravili smo sebi stolicu i bilo je kao nadzor, gledamo ima li koga okolo. E sada, mi te nekih godinu dana nismo već bili unutra, sad ćemo vidjeti nijeku pokušana trava, sad ćemo vidjeti ima li koga unutra. Ali ako ima, ako ima, vidimo se u šumi. Slušajte sada ljudi, evo nas u šumi, evo vidite ovdje već ima, kako se zove, put ovako vidite. Put, put. Već ono, ko da izgađali. Mi smo kao svaki dan ovdje dolazili. Svaki dan ovdje gađali i ne kontam kako je čovjek ima put i kako nije narasla trava. E, ovdje ovo što je zaraslo, ovo sve, to je bila naša baza. Sad ćemo ući unutra i pogledat ćemo imali išta ili koga. Kao, ljudi, kao prva stvar, ljudi, kroz prozor. Da, dalje tu jedan mali prozor. Čekajte, prvo da zoomiram. Bog, možda ima neko unutra. Eto, vidite, to je prozorčić. Hajde ulazite. Gore smo mi imali... križ. Gore smo imali križ. I u biti gore... oznaka naše vjere. Oznaka naše vjere. To je znak. Ja. Evo čujete ptice. Već sam se prepao. Ja, bukvalno isto. Sada ćemo... Čujete vi neko? Ja da! Ja vidite! Aaaaaj! Negaci! Negaci! Ljudi! Bežimo, ljudi, bežimo! Bašavamo se po te ljudi! Di? Hajde, još snimaš? E sada, sad tamo smo ušli unutra. Svi smo se prepali, zato što smo čuli nekoga. I dole u šumi, vidite dole, ovo. Čuli smo nekoga kako hoda. Čuli smo nekoga kako hoda, doslovno, ono, znate, od šume, žuštanje lišća, pucanje grana, znate u biti, ono, sve. E sada, u biti zvuk šume. Da, inače, jako smo se svi prepali, krenuli smo trčati. Imate cijeli, kako smo trčali. Imate cijeli snimak, ako hoćete, vratite nazad pa ćete pogledati. Ne znamo će se vidjeti kod nas, kod naša. Čak i kameraman bježao. Da. Kameraman je primijetio, mi nismo zašto smo mi bili okrenuti leđima prema kameri i govorili u biti o našoj kućici. U biti ja ću vam reći otprilike. U toj kućici se nalazi kod nas jedan križ koji označava našu vjeru i koji u biti kao štiti to. Sad ja ne bih rekao da to više štiti zato što taj križ se... Raspao skroz. Spao s drveta, nema više. Raspao se skroz. Sada... Imali smo unutra čak i plavi znak na kojem je pisalo baza. Tu smo imali štolice, imali smo noževe. Smo sve, imali smo strijele, lukove, mačeve, sve smo napravili. Imali smo čak i kao... Kamene koje su imala, ovako, mi smo držali konopac i dole kamen. I samo ovako bacimo i to gađa. U biti našli smo neke gume, našli smo gume na jednoj livadi i... Odnijeli smo dole. Odnijeli smo dole i napravili pračke. Imamo i to, ali
tu sam sad ta vidio kroz onaj prozorčić, nema ništa. Više, ne znam nekoliko, samo ostao onaj plavi znak što je piše, ali nije ništa pisalo na njemu. Ne znam više. Da, mi smo na taj znak trebali napisati naša sva imena, čija je to baza bila, ali no, tada su nas prije toga, neko nas je istjerao, talent doslovno. To bi bilo to za ovaj video, ako ste uživali, vidimo se, ćao!